kuna. Ostali će otići bez ičega, nakon što iz kruga u krug budu proglašeni najslabijom karikom. Došli u najslabiju kariku. Bilo tko od osmero ljudi u studiju može osvojiti najviše 90.000 kuna. Međusobno se ne poznaju, ali ako žele osvojiti nagradu, moraju raditi kao ekipa. Sedmero će otići kući praznih džepova. Iz kruga u krug gubimo po jednog igrača za kojeg ostali natjecatelji odluče da je upravo on najslabija karika. Upoznajmo ekipu. Ja sam Ivica, imam 38 godina, dolazim iz Pule po zanimanju medicinski tehničar. Ja sam Jasminka, imam 37 godina, dolazim iz Slavonskog Broda, po zanimanju sam geodetski tehničar. Ja sam Alen, imam 19 godina, dolazim iz Omiša i student sam. Ja sam Franciska, imam 22 godine, dolazim iz Vrbovca, studentica. Ja sam Željko, imam 44 godine, po zanimanju sam građevinski tehničar, dolazim iz Opuzena. Ja sam Mirjana, imam 26 godina, dolazim iz Đakova, završena gimnazija. Ja sam Petar, imam 23 godine, dolazim iz Bjelovara, po zanimanju sam ekonomist poduzetništva. Ja sam Đurđa, dolazim iz Kali, imam 46 godina, medicinska sestra. A sada pravila. Cilj je u svakom krugu u zadanom vremenu odgovoriti točno na pitanje, osvojiti iznos od 10.000 kuna. Najbrži put, napraviti niz od 8 točnih odgovora. Ako odgovorite netočno, prekidate niz i gubite sav novac u tom nizu. Ali ako kažete banka, prije no što vam postavim pitanje, sačuvali ste novac i počinjete novi niz od početka. Zapamtite, samo novac koji ste spremili u banku možete prenijeti u sljedeći krug. Prvi krug traje 2,5 minute i počinjemo s osobom čije ime prvo po abecedi. Ali ne, to ste vi. Krenimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Alene, kako se zove tvrdi vanjski zaštitni omotač drvenaste stabljike? Koda. Točno, Franciska. Remiza u zagrebačkom govoru označava spremište čega? Tramvaja. Točno, Željko. Što zatvara trg Svetog Marka u Venici sa sjevera i juga? Prokurative ili otvoreno more? Otvoreno more. Prokurative. Mirjana, u povijesti kako se zvala troslovna titula koju su nosili mongolski vladari? Dalje. Khan. Petre, kako nazivamo smjesu tekućina u kojoj je jedna raspršena u drugoj obliku kapljica? Emulzija ili dim? Emulzija. Točno, Đurđa. Koji je na Ž drugi naziv za kadolju, mirišljavu biljku dalmatinskih kamenjara? Salvija. Žalfija. Ivice, koji je engleski dramatičar, autor Hamleta, Magbeta i Kralja? Točno, Jasminka. Kako se na O naziva film koji se sastoji od nekoliko kraćih filmova? Dalje. Omnibus. Alene, na sintezu kojeg se kemijskog spoja misli ako spomenemo Haber-Boschov postupak? Amonijaka ili vode? Vode. Amonijaka. Franciska, koja je njujorška zgrada bila najviša građevina na svijetu do 1954. Empire State Building. Točno, Željko. Koja je mahunarka na S zbog visokog udjela bjelančevina vegetarijancima najčešća zamjena za životinske proizvode? Soja. Točno, Mirjana. Kako se zove časopis za muškarce koji je osnovao Hugh Hefner? Kozmo. Playboy. Petre, koja je kost na osnovici kralješnice sastavljena od trtičnih kralješaka? Dalje. Trtica. Đurđa, kojim pogrdnim nazivom na G Meksikanci oslovljavaju bijelca? Gringo. Točno. Ivice, prije slijetanja velikog putničkog zrakoplova, pilot ne smije zaboraviti spustiti stajni što? Trap. Točno, Jasminka. Prema udjelu etanola, pripadaju li rakija, viski i vodka slabim ili jakim alkoholnim pićima? Slabim. Jakim. Alene, koja je junakinja iz bajke bježeći u ponoć s bala izgubila staklenu cipelicu? Pepeljuga. Točno. Franciska, koji organ u kralješnjaka proizvodi dlake, nokte, rogove i perje? Kože. Točno. Željko, kako je naslovljen film Ridleya Scotta u kojem Russell Crowe tumači lik Maximusa? Gladiator. Točno. Mirjana, u zemljopisu koja je antilskoj otočnoj državi glavni grad Kingston? Dalje. Jamajci. Petre, kako se zove najstariji lokalni anestetik koji se dobiva iz lišća biljke koke? Kokain. Točno. Đurđa, pojam Ground Zero označava središte nuklearne eksplozije ili izvor podzemne vode? Dalje. Središte nuklearne eksplozije. Ivice, kako se... Vrijeme je isteklo. Prvi krug bio je bojažljiv, nesiguran. Bankirali ste samo 1400 kuna, mogli ste osvojiti 10.000 kuna. Ljudi, koga još ni trema nije stigla uhvatiti. Tko je ostao bez daha? Netko će otići kući praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku.
Franciska je najjača karika. Na najviše je pitanja točno odgovorila. Istovremeno je Mirjana na najviše pitanja netočno odgovorila, pa je ona najslabija karika. Hoće li za nju biti kobno već prvo glasovanje? Glasovanje je završeno. Otkrite nam ime najslabije karike. Đurđa. Mirjana. Đurđa. Mirjana. Jasminka. Đurđa. Jasminka. Mirjana. Nakon prvog kruga možemo konstatirati ne samo da ste skromnog znanja, nego ste i neodlučni. Po tri glasa imaju Mirjana i Đurđa. Đurđa, što radite? Gdje živite? Živim u Kalima. To je na otoku Ugljanu. Medicinska sestra sam. Ugljan ima bolnicu? Da, ima jednu veliku, lijepu bolnicu. To je psihijatrijska bolnica. Koliko su stare zgrade? To je nešto iz Austro-Ugarske? Pa to su iz talijanskog doba. Ali dobro je uređeno, lijepo izgleda, ima krasno perivo je okolo, kraj mora je. Što je, pa ih držite vani? Ha, držimo. To je ružno rečeno. Oni se šeću po vani, kupaju i sve tako. A kako? Bolničari su u borosanama i ovim kutama i onda trče u more. Dođite vidjeti. Mislite da bi meni trebalo liječenje, da me stacionar stave? Pa ne, ali odmor bi bio prekrasan. A zašto se s Mirjanom ne želite družiti? Pa samo sam od nje zapamtila jedan loš odgovor. Mirjana, gdje vi živite? U Đakovu. Što ste po struci, gdje radite? Završila sam gimnaziju opću. Radite? Trenutno ne. Vi u stvari nemate struku, kako ćete sa općom gimnazijom nešto očekivati? Da, morala sam na fakultet, ali krenula i odustala. Zgodno, dokle ste dogurali? Prvi semestar. I onda? Onda sam prekinila i otišla na more raditi. I što ste radili na moru? Radila sam u hotelu. Gdje, u kojem gradu? U Baškoj, na otoku Krku. Što ste radili u hotelu? Sobarica sam bila. I što sad kažete, poželite se nakon tog iskustva vratiti na faks? Da, svakako. Đurđu, zašto izbacujete? Pa ne mogu sebe, pa onda nekog moram. A zašto biste sebe, recite mi? Pa bila sam najlošija u ovom krugu. Koliko ste imali netočnih odgovora? 3 netočna. A Đurđa? Ja mislim samo 1. Ili 2. Franciska, u prvom krugu vi ste statistički najjača karika i vi odlučite tko napušta igru, a tko ostaje. Izbacujete Mirjanu? Da. Nećete promijeniti mišljenje? Neću promijeniti mišljenje. Zašto Mirjanu izbacujete iz igre? Mislim da je imala najviše netočnih odgovora. Mirjana, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Htjela sam samo da ne ispadnem u prvom krugu, da se ne obrukam, ali eto, ispala sam, ali dobro. Šta je tu je? Mislim da će gospođa Đurđa biti. Vidjet ću. Krug najslabija karika, zbog toga što mislim da je pada koncentracija i tijelo je mi uplašeno. U drugi krug ulazite s jadnih 1400 kuna, mogli ste imati 10.000 kuna. Sedmero vas je u igri, krug je 10 sekundi kraći i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Franciska, to ste vi. Zaigrajmo najslabiju kariku. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Franciska, kako se na M zove osmokraki glavonožac, sličan hobotnici koji mijenja boju i živi u Jadranu? Moruzgva. Muzgavac, Željko. Kako zovemo životno doba sazrijevanja koje kod djevojčice počinje između 10. i 13. godine u dječaku? Pubertet. Točno, Petre. S kim je u paru Goran Ivanišević osvojio olimpijsku broncu u Barceloni 1992. S Goranom Prpićem. Točno, Đurđa. Koje je novo ime odabrao Cassius Clay smatrajući prvo robovskim? Muhammed Ali. Točno. Banka. Ivice, pripada li prorok Ezekijel u stari ili novi zavjet? Stari. Točno. Jasminka, koje životinje proizvode propolis? Pčele. Točno. Alene, u profesionalnom stolnom tenisu koliko maksimalno igrača može sudjelovati u igri? 4. Točno. Banka. Franciska, tko je bio posljednji ministar vanjskih poslova SFRJ? Budimir Lončar ili Stipe Šuvar? Šuvar. Lončar. Željko, u automobilskoj industriji Passat, Polo i Golf modeli su kojeg njemačkog proizvoda? Volkswagen. Točno. Petre, kako se na A naziva čovjek koji traži kamen mudraca? Alkemičar. Točno. Đurđa, koja dva slova služe za označavanje ljudskih spolnih kromosoma? XY. Točno. Banka. Ivice, kako se zvala serija sovjetskih letjelica kojima su u svemir letjeli Gagarin, Titovi i Tereškova?
Sputnik. Vostok, Jasminka. U glazbi naslov pjesme Percya Sledgea iz 1966. glasi kad čovjek voli koga? Ženu. Točno. Alene, koja je bila prva komercijalna mreža u Italiji koju je utemeljio Silvio Berlusconi? Kanale Cinque ili Rete Quattro? Kanale Cinque. Točno, Franciska. Kako još zovemo formijatnu kiselinu koju možemo naći u žalcu mrava i pčela? Mravlja. Točno, Željko. Kako na D nazivamo stanje isušenosti organizma zbog gubitka? Dehidracija. Točno, Petre. Tko je dugogodišnji crtač Večernjakovog Grge? Pero. Ico Voljevica, Đurđa. Koja imena označava akronim AB u imenu pjesnika Šimića? Anton Branko Šimić. Točno. Ivice, kako se zove zvučni efekt munje? Grom. Točno. Jasminka. Francuska kraljica Marija Antoaneta, čuvši da se narod pobunio zbog nestašice kruha, rekla je neka jedu što? Meso. Kolače. Alene. Većina stanovnika Litve su pravoslavci ili katolici? Katolici. Točno, Franciska. Kako na K nazivamo unutrašnji promjer cijevi vatrenog? Vrijeme je isteklo. U drugom krugu pokazujete znake života. Bankirali ste 5000 kuna, no mogli ste osvojiti 10000 kuna. Čiji su odgovori bili čelavi? Kome će pasti vlasulja s glave? Netko će otići kući praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Željko je najjača karika. Franciska je statistički najslabija karika. Jedina je u ovom krugu ponudila dva netočna odgovora. Glasovanje će pokazati je li ostatak ekipe to primijetio. Glasovanje je gotovo. Otkrite nam ime najslabije karike. Franciska. Petar. Jasminka. Petar. Franciska. Franciska. Ivica. Petre, ko je autor Grge? Ico Vukojević. Ja? Nešto tako. Za nije Ivica Vukojević? Uvijek ste zbunjeni ili samo ponekad? Samo ponekad. A često idete na kvizove? Ne, ovo mi je prvi put. Što ste po struci, gdje živite? Ekonomist poduzetništva, živim u Zagrebu. Inače sam iz Bjelovara. Dobro, i šta poduzimate ovdje učinkovito i ekonomično u Zagrebu? Radim u jednoj informatičkoj firmi. Što radite? Web dizajn i fotografiju, takve stvari. To radite na digitalcu ili na... Da. A Photoshop? Odmah ide i Photoshop. Miču se bubuljice i slične stvari. Zašto Franciska pa nema bubuljice? Imala je dva netočna odgovora i to je jedini. Koja dva? Nisam zapamtio. Ivice, vaša priča. Gdje živite? Što ste po struci? Puležan, po struci sam medicinski tehničar, ali ne radim u struci. Zašto? Nisam nikad radio. Što radite, od čega živite? Tako, radim na telefonista na centralu. A vidite ljude uopće tijekom radnog vremena ili samo gledate u lampice? Ono, ovisno kao da li sam od dobre volje da ih primijetim ili ne. A oni bi s vama komunicirali, primjećuju oni vas? Niste u nekoj posebnoj prostori, kako to izgleda? Nisam, ono. Zašto Franciska? U biti, tri pitanja odgovorile samo na mravlju kiselinu. Franciska, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Pa eto, naravno, kad me Danijela prozvala da sam se malo osjećala razočarano, jer sam u prvom krugu bila najjača karika, ja mislim da bi u sljedećem krugu mogla ispast gospođa Đurđa. Zato što... Ima malo treme, malo je nesigurna. Treći krug. U banci imate samo 6400 kuna, mogli ste imati 20000 kuna. Ostalo vas je šestero, krug je 10 sekundi kraći i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Željko, to ste vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Željko, kako glasi naziv scensko-glazbene vrste koja bi se na hrvatski mogla prevesti kao mala opera? Opereta. Točno, Petre. Koji je glumac utjelovio naslovni lik boksača Rockya Balboa u Oscarom nagrađenom filmu iz 1990. Sylvester Stallone. Točno. Đurđa, kako na M zovemo smjesu mljevenih badema, šećera i škrobnog sirupa? Mendolat. Marcipan. Ivice, koji je glumac partner Julie Roberts u filmovima Zgodna žena i Odbjegla nevjesta? Richard Gere. Točno. Jasminka, prema Novom zavjetu, kojeg je dana u tjednu Isus Krist razapet na križ? Petak. Točno, Alene. U zemljopisu, koja je azijska država treća po veličini u svijetu?
Tina. Točno. Banka. Željko, koja je na J najveća i najopasnija južnoamerička mačka? Jaguar. Točno. Petre, u kojem gradu gradski derbi igraju nogometaši Betisa i Sevilje? Sevilje. Točno. Đurđa, kako se zove crvena tekućina u žilama ljudskog tijela? Krv. Točno. Banka. Ivice, koji se političar počeo uspinjati na vlast rečenicom niko ne smije da vas bije? Slobodan Milošević. Točno. Jasminka, čime se bavio Helmut Newton, ortografijom ili fotografijom? Fotografijom. Točno. Alene, kako se na I zove revolucionarna proletarska himna? Dalje. Internacionala. Željko, u stripu, tko predvodi Vukove Sontarija? Komandant Mark. Točno. Petre, u kojoj su zemlji održane olimpijske igre 1972. kada su palestinski teroristi upali u olimpijsko selo? Ne znam. U Njemačkoj. Đurđa, koji je na K drugi naziv za arašide? Kikiriki. Točno. Ivice, kojoj vrsti životinja pripada kopiket, prva klonirana kućna ljubimica? Mačka. Točno. Jasminka, koji je skupni naziv za francuske učenjake Diderota, Voltaire i Rousseau, bonapartisti ili enciklopedisti? Enciklopedisti. Točno. Alene, kako zovemo profesora koji usmjerava studenta u izradi diplomskog rada ili magisterija? Mentor. Točno. Željko, kako se na F zove jedinica električnog kapaciteta nazvana po engleskom fizičaru i kemičaru? Faraday. Prihvaćam. Banka. Petre, koja bivša Jugoslavenska republika ima zastavu sa stiliziranim suncem na crvenoj podlozi? Makedonija. Točno. Vrijeme je isteklo. U trećem krugu imali ste niz od 8 točnih odgovora, ali vi ste bankirali samo 3400 kuna. Mogli ste osvojiti 10.000 kuna. Tko se trese ko hladetina? Kome ćete zapapriti? Netko će otići kući praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Željko je drugi krug zaredom najjača karika. Đurđa je statistički najslabija karika. Tko će nas napustiti? Glasovanje je završeno. Vrijeme da vidimo tko je po vašem mišljenju najslabija karika. Đurđa. Alen. Petar. Alen. Alen. Petar. Željko, odakle nam stižete? Stižem iz Opuzena. To je jedan gradić u dolini Neretve. Što radite tamo? Što ste po struci? U Opuzenu živim. Po struci sam tehničar građevinski, ali radim pri Hrvatskoj vojsci kao djelatna vojna osoba. Što ste po činu? Kako to ide? Po činu sam razvodnik. To je vojnički čin. Znači niste u braku? U braku sam i tekako. Je, I tamo, što to znači? I u braku razvodim isto. Ali četvero djece. Četvero djece? Da, da. Koliko vam supruga ima godina? Moja supruga je 53. godište, znači ima 52 godine, 52 ide. Dobro, onda lijepo, stigla je sve to. Je. Jel vi joj pomažete tih 2-3 dana ili sata koliko ste doma? Pomažem koliko mogu, stvari, zavisi od posla. Mene zapada većinom posao služba, plus imamo obiteljsko gospodarstvo, bavimo se uzgojem mandarina, to je voćarstvom. A zato imate tako puno djece ili imate veliku plantažu? Pa imam puno djece jer sam se rano oženio, stvari, život, sa 22 godine. Zašto izbacujete Alena? Alena sam zapamtio po jednom pitanju. Koje? A to ne mogu zapamtiti, ne mogu ni svoja pitanja zapamtiti. A kako ste ga zapamtili po jednom pitanju? Koje nije znao? Nisam toliko skoncentriran. Jasminka, gdje živite? Slavonskom Brodu. Što ste po struci? Geodetski tehničar. A što vi radite konkretno? Radite baš na terenu? Ne. Ne, ja sam u uredu, a muški dio ekipe ide na teren. Šta, vi imate problem? Alergični ste na sunce ili što? Ili... Nisam, nego imam jednu lijepu ekipu oko sebe koju smo eto poštedili. Zašto izbacujete Alena? Alena izbacujem jer je imao jedan netočan odgovor, njega sam zapamtila sad. Koji taj netočan odgovor bio? E, puno pitate, već je puno ovaj teksta ovako prošlo je. Alene, s tri glasa vi ste najslabija karika. Zbogom! Pa, komentari će biti različiti. Možda nisam baš pokazao dobro znanje. Nisam očekivao da će me izbaciti u ovom krugu. Gospođa Đurđa doimala se dekoncentrirano i zbunjeno i sporo je reagirala na postavljena pitanja. Četvrti krug. Do sada ste osvojili samo 9800 kuna, mogli ste imati 30.000 kuna. Petero vas je u igri, 10 sekundi manje i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Željko, to ste opet vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad.
Željko, dimnica je bio porez na dohodak koji je morala plaćati svaka kuća koja je imala što? Dimnjak. Točno, Petre. Tko je odigrao ulogu šerifa Johna T. Chance-a u filmu Rio Bravo iz 1959. John Wayne. Točno, Đurđa. Koja je tadašnja država u Drugom svjetskom ratu proizvodila borbene zrakoplove i L-2 Šturmovik? Dalje. SSSR. Ivice, kako se na S zove posuda u kojoj Rusi priređuju i poslužuju čaj? Samovar. Točno, Jasminka. Koliko je godina Robinson Crusoe proveo na spustome otoku? 8 ili 28? 28. Točno, Banka. Željko, koji Spielbergov ljetni blockbuster iz 1975. govori o zastrašujućim napadima velike bijele psine? Rad zvijezda. Ralje. Petre, REM faza prepoznatljiva po tipičnim očnim pokretima je faza čega? Sno. Točno, Đurđa. Koji je rimski car umislio da je pjesnik i dao zapaliti Rim? Neron. Točno. Banka. Ivice, kakve su čestice anioni i kationi? Električki nabijene ili neutralne? Nabijene. Točno. Jasminka, na kojem se stadionu od nogometne karijere oprostio Zvonimir Boban? Na Hajdukovom. Maksimiru, Željko, koja je bila najveća taktička postrojba rimske vojske? Kohorta ili legija? Legija. Točno. Petre, koji glumac u filmu Groznica subotnje večeri igra disko plesača Tonija... John Travolta. Točno. Đurđa, u tenisu, kako se zove udarac pri kojemu je reket okrenut stražnjom stranom prema lopti? Ne znam. Backhand. Ivice, kako na O nazivamo pojedinačno živo biće? Osoba. Organizam. Jasminka, za veliku nagradu koje se države vozi utrka Formule 1 na stazi u Suzuki? Francuske. Japana, Željko, u kojoj TV seriji Sara Jessica Parker tumači lik kolumnistice Carrie Bradshaw? Sexy grad. Točno, Petre, po kojem voću ime nosi kompjutorska firma koju su 1976... Apple. Točno, Đurđa. Tko je autor i danas omiljeni školskih lektira? Vrijeme je isteklo. Izgleda da vam fali ili kisika ili šećera. U mozgu bankirali ste samo 800 kuna, a mogli ste osvojiti 10.000 kuna. Tko će lagano prema domu svome? Koga ćete izbaciti jer volite šalu? Netko će otići kući praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Petar je najjača karika. Jedini je ponudio sve točne odgovore. Đurđa je drugi krug zaredom najslabija karika. Može li se ona provući i u idući krug? Glasovanje gotovo. Pokažite tko vas napušta. Đurđa. Petar. Đurđa. Đurđa. Željko. Petre, rekli ste da vam je fotografija hobi, jel? Da. Za web portale to isto radite. To usput radim, da. I imate neki uzor koji vam je domaći fotograf uzor ili koji ste... Nemam nikakvih posebnih uzora, on to više. Nisam se ni školovao, zato jednostavno je počelo zanimati. Vi ste fotograf naivac? Samouki. Samouki. Da. Zašto Đurđu bacate van? Pa prvenstveno zato što gospođa Đurđa nije baš bankirala kak je trebalo. Dolazila je uvijek 1000 kuna pa nije bankirala. Ne znam ili dekoncentracija ili što, ali eto, od prvog kruga se događa, pa eto, mora se. Ivice, rekli ste da ste završili medicinsku školu. Jesam. Pa kako niste znali, ono, na o, pojedinačna živa bića? Pa, ono, nisam htio zadržavati, prvo što mi je palo na pamet je bila osoba, a ne organizam i to je to. Zašto Đurđa? Pa, dva netočna odgovora Đurđa, dva netočna odgovora Jasminka, ali odlučio sam se da Đurđa zato nije bankirala, ono, u zadnjoj. Đurđa, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Ova ekipa s kojom sam ja bila zbilja je dobra. Međutim, o tome priča je kao o životu i smrti. Ja smatram da to ipak treba biti zabava. Pa u idućem krugu će vjerojatno ispasti Jasminka jer je muški lobi jak. Peti krug. Do sada ste osvojili samo 10.600 kuna, a mogli ste imati 40.000 kuna. Četvero vas je u igri, 10 sekundi manje i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Petar, to ste vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sat. Petre, u kojem je dijelu tijela koji je vratom spojen s ostatkom tijela smješten mozak? Glava. Točno. Ivice,
Manekin Peace je zaštitni znak kojeg europskog glavnog grada? Antwerpena. Brisela. Jasminka. Koje su patogene štapičaste bakterije dobile ime po američkom bakteriologu Salmonu? Salmonella. Točno, Željko. Kako glasi dvoslovni naziv za središte vrtnje? Os. Točno, Petre. Banka. Kojim se slovom označava kategorija vozila u koju spadaju motocikli? Pa. Točno. Ivice, Pilat je predstavio židovima Isusa s trnovom krunom na glavi riječima ecce homo ili evo koga? Čovjeka. Točno, Jasminka. Kako su se zvali pripadnici turskog pješaštva mahom novačeni od zarobljene kršćanske djece? Janjičar. Točno, Željko. Koja je glumica odigrala ulogu Barunice Kasteli Glembaj u Vrdoljakovu filmu Glembajevi? Ena Begović. Točno, Petre. Banka. Koliko glava ima orao na službenoj zastavi Albanije? Dve. Točno, Ivice, u kojem je stoljeću Varaždin zahvatio požar zbog kojega se hrvatska prijestolica preselila u Zagreb? 19. 18. Jasminka, koje listopadno drvo vlažnih staništa obično nazivaju tužnom ili žalosnom? Vrba. Točno, Željkom. U kojem je sportu Mihajlo Bezmalinović s klubom Jadran postao... Vaterpolo. Točno. Petre, koje su krvne stanice najbrojnije? Eritrocit. Točno. Banka. Ivice, u kojoj današnjoj državi službena novinska agencija Intertas? Rusija. Točno. Jasminka, kako zovemo dva nosna otvora? Nosnice. Točno. Željko, koji je hrvatski preporoditelj bio vođa ilirskog pokreta? David Gaj. Točno. Banka. Petre, umjesto znaka crvenog križa, koji se znak rabi u većini muslimanskih zemalja? Polumjesec. Točno. Banka. Ivice, brzina čega se mjeri Boforovom skalom? Vjetar. Točno. Banka. Jasminka, u književnosti vrijeme isteklo. U petom krugu imali ste niz od 8 točnih odgovora, no vi niste bankirali 10.000 kuna, već samo 4.800 kuna. Tko nije zapalio žito? Kome gori pod petama? Netko će otići kući praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Petar je drugi krug zaredom najjača karika. Ivica je najslabija karika. Jedini je u ovom krugu ponudio netočne odgovore. Je li za njega igra završena? Glasovanje je gotovo. Tko je najslabija karika petog kruga? Jasminka. Petar. Ivica. Ivica. Petre, uz fotografiju, uz okidanje vidim da ste prilično dobro razvijeni. Hvala lijepo. To je genetski ili ste radili na sebi? Pa nije baš genetski. Anabolički steroidi? Nije. Nego. Dugo sam se bavio sportom. Kojim? Atletikom. Atletikom? Da. Kojim? Kratke staze. Na kratke staze? Da. Niste imali daha za duže, jel? Pa baš nisam, ne. Koliko vam za srednje nisam imao daha, za duge sam onda opet imao, ne znam. A koliko vam je najduža veza trajala? Najduža veza? Pa rekli ste da ste samo na kratke staze bili dobri. U atletici. A u atletici? Aha, ja sam mislila da pričate o ljubavi. Zašto Ivica? Jednostavno imaju dva netočna odgovora, za razliku od drugih. Brisel je bio jedan, drugi se ne sjećam. Željko, gdje radite, gdje ste djelani? Četvrti korpus Hrvatske vojske. Četvrta gardijska brigada u stvari, pauci. Spider-mani? Da. Ajme, savršeno. A dobro, koristite li kad mladu vojsku da vam ode brati mandarine? Mi smo djelatnici, to jest profesionalci, nemamo ročne vojske. A nemate ročne? Nemate neku beri-beri diviziju? No. Za ispomoć? Ne. Zašto Ivica? Ivica zbog dva netočna odgovora, svakako. Koja dva? I još nešto? Da me živo kuhate, ne bi se znao sjetiti. Ivice, s dva glasa, vi ste najslabija karika. Zbogom. Da sam došao do finala, onda bi bio razočaran na samog sebe što nisam pobjedio. Ovako, ništa, kik se sam. Očekujem da će u idućem krugu ispat Jasminka, zato jer Željko ima ono konstantno, ono, dobro je ono, točno odgovore skoncentrirane na svoje pitanja. Šesti krug. U banci imate samo 15.400 kuna, mogli ste imati 50.000 kuna. Troje vas je u igri, 10 je sekundi manje i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Petre, to ste opet vi. Nastavimo s najslabijom karikom. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Petre, kako se naziva vrhovni vjerski poglavar tibetanskog lamaizma? Dalaj Lama. Točno. Jasminka, ako skupina pčela čini roj, što čini skupina ptica? Jato. Točno, Željko. U kojoj azijskoj državi jedini velegrad grad Bangkok? Indonezija. Tajland. Petre, koji padeš u hrvatskom jeziku odgovara na pitanja s kim, s čim? Lokat. Instrumental.
Jasminka, koja je krvna grupa univerzalni primatelj? Nula. A, B. Željko, kojem je kemijskom elementu simbol PT? Platina. Točno, Petre. U kojoj se državi glavna diskografska nagrada zove Davorin? Bosna i Hercegovina. Točno. Jasminka, koje je kraće ime Zagorova prijatelja Filipa Kajetana Lopeza Martineza i Gonzaleza? Dalje. Čiko. Željko, koji je svetac u nazivima naselja Zeline i Žabnog? Dalje. Ivan. Petar, koji dio oka latinskog naziva iris može biti zelene, plave ili smeđe boje? Zenica. Šarenica. Jasminka, s kojim su kemijskim elementom spojeni metali u spojevima sulfidima? Sumporom. Točno, Željko, u kojoj se azijskoj državi u ranom srednjem vijeku počeo izrađivati prvi porculan? Sumeriji. Kini. Petre, u povijesti, koliko je bilo baklji u grbu SFRJ? Pet. Šest. Jasminka, koji se Splićanin nalazi na čelu Hrvatske gospodarske komore? Nadan Vidošević. Točno, Željko. Kako glasi četvoroslovni hrvatski naziv za najvišeg dostojanstvenika u Mletačkoj republici? Dužd. Točno, Petre. Banka. Osim što se izlučuje voda, što se još izmjenjuje kroz kući? Vrijeme je isteklo. Strašno. Pa bankirali ste samo 400 kuna, a mogli ste osvojiti 10.000 kuna. Sve što bankirate u sljedećem krugu, utrostručit ćemo. Dakle, u sedmom krugu možete osvojiti najviše 30.000 kuna. Razmislite, tko je na konopcima? Koga ćete nokautirati? Netko će otići kući praznih džepova. Izbacite najslabiju kariku. Jasminka je najjača karika. U odlučujućem je krugu ponudila najviše točnih odgovora. Željko je statistički najslabija karika. Kako će proteći posljednje glasovanje? Glasovanje je završeno. Pokažite tko zadnji odlazi. Željko. Petar. Jasminka. Nakon šestog kruga imamo izjednačenje. Mogli bismo reći niko s nikim ili svako za svakog. Po jedan glas imaju Jasminka, Željko i Petar. Petre, argumentirajte mi zašto izbacujete Jasminku. Nemam nikakav poseban razlog. Vjerujem da bio je loš krug. Svi smo netočno dosta odgovarali. Nije, pa 400 kuna ste bankirali. To nije loše. Nije baš ni dobro. Željko, prije Petra, još mi nabrojite samo imena djece. Josipa, Jurica, Vedran i Ana. Zašto Petar? Pa ovako, u ovom smo krugu bili svi dekoncentrirani. Mene se čini da gospođa Jasminka ima više točnih odgovora nego ja ili Petar. Ja sam prvi bio katastrofalan isto, pa sam nekako učinio da nema više glasova prošlo među mene i Petra. Jasminka, u šestom krugu vi ste statistički najjača karika. Vi odlučujete od osobe u izjednačenju tko napušta igru, a tko ostaje. Izbacujete li Željka ili ćete promijeniti mišljenje? Izbacujem Željka. Koliko je Željka imao netočnih odgovora? Dva. A Petar? Jedan, ja mislim. Ili nije? Obojica su imala po tri netočna odgovora. Po tri? Aha. Nema veze. Ostajem pri svom. Željko, vi ste i statistički najslabija karika. Zbogom. Atmosfera je bila prekrasna. Voditeljica je prva liga. Neočekivano, mislim, na televiziji uživo djeluje puno strože. Ja mislim da bi gospođa Jasminka mogla s malo boljom koncentracijom pobijedit Petra, jer mi on dosta izgleda isto kao ja, dekoncentriran iz svakog drugog kruga. Sedmi krug. Do sada ste osvojili samo 15.800 kuna, mogli ste imati 60.000 kuna. Jasminka, Petra, ostali ste samo vas dvoje. Imate 90 sekundi. Sve što bankirate u ovom krugu, utrostručit ćemo i dodati do sada osvojenom iznosu. Dakle, u ovom krugu možete osvojiti najviše 30.000 kuna. Počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Jasminka, to ste vi. Zaigrajmo najslabiju kariku. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Jasminka, u kojoj se državi nalazi pokrajina Burgenland ili Gradišće? U Austriji. Točno, Petre. Kako se zove nazvučni putnički zrakoplov koji je posljednji put u svojoj povijesti letio? Concorde. Točno. Jasminka, koji je poljski astronom prvi tvrdio da se Zemlja okreće oko svoje osi i zajedno s drugim planetima oko Sunca? Galileo Galilei. Nikola Kopernik. Petre, tko je bio predsjednik SAD-a u vrijeme terorističkog napada na Ameriku 11. rujna? Bush. Točno. Jasminka, koliko znamenki ima JMBG građana Republike Hrvatske? 15. 13.
Petre, po kojem je godišnjem dobu nosio ime Hrvatski nacionalni pokret iz 1000... Točno. Jasminka, iz koje zemlje dolazi Sophie Marceau, ljepotica iz društva Bondovih djevojaka? Francuske. Točno. Petre, koju internacionalnu riječ pokušala zamijeniti domaća novotvorenica Brzoglas? Telegraf. Telefon. Telegram. Jasminka, u kojoj današnjoj državi vlada bračni par Izabela Katolička i Ferdinand drugi? Austriji. Španjolskoj. Petre, koja se crnosmeđa masa upotrebljava za gradnju cesta, dobija se od nafte koja je izgubila hlapljive sastojke? Asfalt. Točno. Jasminka, koja najveća afrička rijeka u vrijeme poplava omogućuje je bogat biljni životinski svijet u okolnom poplavnom području? Nil. Točno. Petre, Marka. Tko je u rimskom senatu ubijen na martovske ide 44. godine prije Krista? Julij Cezar. Točno. Jasminka, u kemiji... Vrijeme je isteklo. Malo je, ali ste barem dosljedni. U sedmom krugu ste bankirali samo 400 kuna. To ćemo utrostručiti i dodati do sada osvojenom iznosu. Dakle, danas ste ukupno osvojili 17.000 kuna. No samo će jedno od vas dvoje taj novac ponijeti kući. Sada ćete igrati jedno protiv drugog. Svakom ću najizmijenice postaviti do 5 pitanja i pobijeći one koji bude imao više točnih odgovora. Ako i nakon toga rezultat bude izjednačen, nastavljamo s igrom na ispadanje dok ne dobijemo pobjednika. Dakle, Petre i Jasminka za 17.000 kuna zaigrajmo najslabiju kariku. Petre, kao najjača karika u zadnjem krugu možete birati tko će prvi odgovarati. Ja ću. Petre, pobuna na kojem je brodu bila inspiracija Lordu Byronu za njegov spjev Otok? Hope. Bounty. Jasminka, u kojem je gradu rođen irski pisac James Joyce? U Belfastu. Dublinu. Petre, kako se zove vrsta pera u ptica letačica? Najmanje i najmekše, a tvori unutarnji izolacijski sloj. Ne znam. Paper je. Jasminka, koju američku saveznu državu s glavnim gradom Phoenixom zovu i državom Velikog kanjona? Ne znam. Arizonu. Petre, što je filmski lik Indiana Jones po zanimanju? Arheolog. Točno. Jasminka, kako se u informatici naziva osnovna jedinica informacije koja može poprimiti dvije binarne vrijednosti, 0 i 1? Byte. Bit. Bit. Petre, u kojoj slavenskoj državi izvire rijeka Odra? Slovačkoj. Češkoj. Jasminka, Benazir Bhutto, bivše premijerka koje azijske države? Indije. Pakistana. Petre, ako točno odgovorite na sljedeće pitanje, vi ste pobjednik. Petre, koje godine Neil Armstrong stupio na mjesečevo tlo? 1962. 1969. Jasminka, ako netočno odgovorite na sljedeće pitanje, Petar je pobjednik. Jasminka, u kojoj su nordijskoj državi 1906. žene prvi put na području Europe izborile pravo glasa? Švedskoj. U Finskoj. Petre, danas ste vi najjača karika i odlazite kući sa 17.000 kuna. Jasminka, vi odlazite bez ičega. Budite ponovno s nama u najslabijoj karici. Doviđenja. Kviz dosta ovisi o tom znanju koje se steče iskustvom. Znači, mi mladi baš imamo malo manje šanse. Svako će imati svoj komentar, a svima koji imaju komentar, nek se izvoli prijaviti na najslabiju kariku. Zadovoljan sam sa osvojenim iznosom. To je za mene velika svota i potrošit ću na nešto što će me potpuno veseliti. Hvala lijepo.